Dobar dan, dragi učenici, dobrodošli na sat hrvatskog jezika u trećem razredu. Danas ćemo ponoviti o rečeničnom ustrojstvu jednostavne rečenice. O tome ste već dosta naučili u osnovnoj školi i mislim da će to biti sat ponavljanja. Nakon aktivnog sudjelovanja ostvarit ćete sljedeće ishode. Učenik razlikuje riječ kao morfološku i sintaktičku jedinicu, razlikuje članove rečeničnog ustrojstva jednostavne rečenice i prepoznaje vrste predikata i glagolske oblike u predikatu. Za aktivan rad potrebni su vam bilježnica, olovka, računalo, tablet ili pametni telefon s pristupom internetu. Pa ako je sve spremno, možemo započeti. Pročitajte sad ponuđene riječi i od njih stvorite nekoliko rečenica. Možete zaustaviti ovu snimku dok smišljate rečenice, pa je onda ponovno pokrenite kad ste spremni za nastavak. Vjerujem da ste stvorili vrlo različite primjere i da ćete ih moći usporediti s ovim mojim primjerima. Kad ste oblikovali primjere, vjerujem da ste odmah posvjestili da se u jeziku ne sporazumijevamo riječima nego rečenicama i da je rečenica osnovna jezična i komunikacijska jedinica i da njome tek prenosimo potpunu obavijest. Tu ćemo zapravo uočiti na primjeru riječi nemirno. Ta riječ izvan konteksta rečenice može biti i pridjev i prilog, ali unutar rečenice mora postati ili pridjev ili prilog. Jednako tako, riječi u rečenici mogu biti u različitim službama. Samim opisom riječi i njihovih gramatičkih kategorija, oblika, bavi se morfologija. Nju ste proučavali prošle školske godine i poznavanje oblika riječi nužno je za razumijevanje rečenice, jer se riječi u rečenicu uključuju u svojim raznolikim oblicima po kojima zavise jedne od drugima, a te se riječi unutar rečenice prilagođuju zapravo ključnom rečeničnom članu, a to je predikat. Samom strukturom rečenice i opisom njezinih osnovnih članova, a potom i vrsta rečenice, bavi se gramatička disciplina koju zovemo sintaksa, a službom riječi u rečenici morfosintaksa. Analizirat ćemo sad još malo podrobnije naša četiri primjera i vidjeti u kojim se službama ovdje upotrebljavaju odabrane riječi. U prvom primjeru imamo jednostavnu neproširenu rečenicu koja se sastoji samo od subjekta i predikata. Stoljeće je subjekt, a je nemirno imenski je predikat. Takve rečenice zovemo jednostavnim neproširenim rečenicama, a čim u njih uvrstimo ostale rečenične članove, one postaju proširene. U drugom primjeru nemamo subjekt, on je neizrečen, nego imamo glagolski predikat živim te izravni objekt u akuzativu stoljeće. Budući da je taj objekt izrečen imenicom, uz njega je uvršten i jedan pridjevski atribut nemirno. Dakle, to je onda glagolska dopuna, objekt je glagolska dopuna. U trećem primjeru također imamo proširenu rečenicu i ona se sastoji od priložne oznake načina, predikata i priložne oznake vremena. U ovom primjeru riječ nemirno je prilog i ona je uvrštena uz glagolski predikat živim. I imamo imenicu stoljeća koja je ovdje u službi priložne oznake vremena. U posljednjem primjeru zapravo i nemamo rečenicu nego iskaz koji bismo u potpunosti mogli razumjeti tek da je smješten u kontekst nekakve situacije. No, vrlo često iskazi su zapravo samo imenski predikati iz kojih je izostavljena spona ili kopula, odnosno pomoćni glagol biti, pa bi to moglo biti i recimo stoljeća su prošla.
No, kad taj glagolski dio nije uvršten, tada govorimo o neoglagoljenoj rečenici ili takozvanoj eliptičnoj rečenici ili starijom terminologijom krnjoj rečenici. Sad smo dosta toga ponovili što vam je već poznato iz osnovne škole i vrijeme je da to malo i usustavimo na jednom novom primjeru. Pročitat ćemo ga. Učenica Ana pomno razgleda ulične izloge. Ovo je jednostavna proširena rečenica u kojoj su uključeni svi rečenični članovi koji se inače dijele na nezavisne rečenične članove i zavisne rečenične članove. Svim rečeničnim članovima mjesto otvara predikat. U ovom primjeru to je glagol razgleda. Uz njega je uvršten subjekt koji odgovara na pitanje tko ili što razgleda, u ovom slučaju Ana razgleda. Što Ana razgleda? Ona razgleda izloge, pa je to objekt ove radnje razgledanja. Kako to Ana radi? Ona to čini pomno, pa je uz predikat uvrštena i priložna oznaka načina. I time smo zapravo zaokružili nezavisne rečenične članove koji se u rečenicu uvrštavaju po predikatu i prilagođuju se njegovim obilježjima. Ako u rečenici nemamo glagola, onda u tu rečenicu nećemo moći uvrstiti objekt, zato što je objekt glagolska dopuna, kao što sam rekla, već samo priložnu oznaku. Zavisne rečenične članovi u rečenicu ulaze po imenici. Znači, ako u rečenici imamo neku imenicu, tada u tu rečenicu možemo uvrstiti atribut ili apoziciju. Budući da su imenice vrsta riječi koja se u rečenici pojavljuje u vrlo različitim službama, odnosno svim službama i predikata, i subjekta, i objekta, i priložne oznake, onda atribut i apoziciju možemo uvrstiti u bilo koji dio rečeničnog ustrojstva. U ovom kontekstu oni su uvršteni uz imenicu Ana, koja je ovdje u službi subjekta, pa je to onda i subjektni skup koji se sastoji od apozicije učenica i imenice Ana, i pridjevski atribut uvršten je uz imenicu izlog, koja je ovdje u službi izravnog objekta. Pa onda te dvije riječi, atribut ulične i imenica izloge, čine objektni skup. Više o svim rečeničnim članovima naučit ćete u ostalim lekcijama, a mi ćemo se ovdje još posvetiti predikatu, zato što je on ishodište svake rečenice, jer određuje oblike svih drugih rečeničnih članova. Pa, već smo spominjali da razlikujemo imenski i glagolski predikat. Ponovit ćemo sad malo još na tri primjera. Razlikujete li te vrste predikata? U rečenicama s glagolskim predikatom može nositelj predikatnih kategorija, a to su lice, vrijeme, način i vid, uvijek je taj glagol. No što je u rečenicama u kojima je predikat glagolski izrečen složenim glagolskim vremenom? Pokušajte preoblikovati ova dva primjera. Početna, živim u nemirnom stoljeću i život je nemiran, u rečenice izrečene perfektom i kondicionalom. I razmislite koja je riječ u tim složenim oblicima nositelj značenja rečenice, a koja riječ je nositelj predikatnih kategorija lica, vremena i načina i vida.
Provjerit ćemo sad to na ovim primjerima. Jeste li dobro preoblikovali? Osim u perfektu, pluskvamperfektu, kondicionalu prvom i kondicionalu drugom, te futuru prvom i drugom, složeni su glagolski i svi glagolski oblici pasiva. U tim oblicima zapravo je nositelj značenja temeljni glagol. Njime se izriče ono o čemu je rečenici riječ. A pomoćni glagol je glagol koji služi u tim oblicima za izricanje predikatnih kategorija. I zato su pomoćni glagoli jako važni i važno je poznavati njihove konjugacije. Ti su pomoćni glagoli biti i htjeti u rečenicama najčešće u nenaglašenu obliku, ali ponekad kad se želi istaknuti neko značenje, mogu se upotrijebiti i u naglašenom. Promotrimo sad oblike imenskog predikata u ovom malom tekstu o virusima. Danas se ratovi vode u znanosti, znanost je danas ratna vještina, vremena su nemirna, a život se je preselio u izolaciju. I to je nešto, živjeti se mora. Ne želim glasa čuti protiv odluka liječnika. Premda si ti bez volje i nije ti lako, vjeruj znanosti. Znanost je nešto u što vrijedi vjerovati. Život je samo jedan. Koje su riječi u ovim imenskim predikatima u službi predikatnog imena? Predikatno ime u ovim primjerima jest imenica, vještina je, pridjev, nemirna su, zamjenica nešto je, broj jedan je, prilog nije lako i infinitiv živjeti se mora. Zato što neodređeni glagolski oblici i svi nesprezivi glagolski oblici ne mogu doći u službi predikata u rečenici, ali mogu ga dopunjavati. Drugi dio imenskog predikata spona je ili kopula koju uvijek čini pomoćni glagol biti u nekom od glagolskih vremena ili načina. Osim što infinitiv može biti dio imenskog predikata, nesprezivi glagolski oblici najčešće se u rečenicu uključuju kao predikatni proširci. To su glagolski prilozi sadašnji i prošli. Oni čine takozvane glagolske predikatne proširke, a imenske predikatne proširke uz glagole koji nemaju potpuno značenje mogu biti imenice i različiti prijedložni izrazi. Za kraj današnje lekcije priredila sam jednu crticu Frana Mažuranića s naslovom Budi svoj, koji je parafraza naslova jedne pjesme Augusta Šenoe. Dok budem čitala ovu crticu, vi razmislite o predikatima u njoj. Crtica je zasićena glagolskim predikatima i imenskim predikatima, a glagolski su predikati i jednostavni i složeni i u različitim glagolskim vremenima i načinima. Svaki čovjek umire u jeziku u kojem se je rodio i odgojio. General X bijaše rodom graničar, seljački sin prave hrvatske korenike. Oženio se za Njemicu, a ona mu odgoji djecu njemački. Dok je bilo zdravlja, kako tako? On pravo ni ne osjeti da njegovi ne znaju hrvatski. Ali, eto nevolje. General oboli. Na umoru je. Teška bolest ga prekinula. Oslabio. Muči se. Ni živjeti, ni umrijeti ne može. Od velike muke zaboravio tuđe jezike. Ne govori, nego hrvatski. Njegovi ga ne razumiju. Ljuti se. Djeca plaču, gospođa zdvaja, a on bijesni što ga ne razumiju. Ni zadnje želje mu ispuniti ne mogu. Umirući govori. Što? Mislim
da sam mu te posljednje riječi čitao na hladnome, zdvojnome licu. Zapamtih ih dobro. Budi svoj. I evo rješenja. Narančastom bojom obojani su glagolski predikati, a žutom bojom imenski predikati. Predikatni prošvici obojani su zeleno i ružičasto. Kao dodatni zadatak možete predikate razvrstati na jednostavne ili složene, ove glagolske. Za one koji žele znati više, predlažem da još pročitaju dodatno o strukturi jednostavne rečenice u hrvatskoj školskoj gramatici, te prouče primjere u priručniku Hrvatski na maturi. Zahvaljujem vam na pozornosti i do nove video lekcije. Srdačno vas pozdravljam!